kada te organizacijsko-administrativno, tehničke, pravne stvari razriješimo, onda možemo govoriti o tome da je poziv upućen onima koji žele biti polaznici, onda možemo razgovarati o potencijalnim polaznicima. Za hrvatsku zajednicu, dakako, je najznačajnije da ti polaznici budu oni koji već rade u nastavi na hrvatskom jeziku, a koji nemaju onu razinu jezičkih kompetencija koja je nužna da bi kvaliteta nastave na hrvatskom jeziku bila na onoj razini koju mi očekujemo i koju svi mi priželjkujemo. Vjerojatno će to biti predmetni nastavnici, ali imamo i skupine među odgojiteljima, među nastavnicima koji izvode razrednu nastavu. Imamo zainteresirane i unutar uposlenika koji djeluju u prostoru javnog informiranja na hrvatskom jeziku. Lektorat je samo prvi korak, dobrodošao i hvale vrijedan, ali samo prvi korak u realizaciji ovoga krajnjeg cilja. Ovo je dakako velika stvar i veliki događaj za hrvatsku zajednicu, jer hrvatska zajednica do sada nije imala pristupa, odnosno nije participirala u visokoobrazovnim institucijama. Dakle, ovo je, da tako kažem, ulazak na velika vrata hrvatske zajednice u visokoškolsko obrazovanje u Republici Srbiji na hrvatskom jeziku.